kada si prvi put primila loptu u ruke? Prvi put sa svojih 8-9 godina. I kako je to izgledalo? Smiješno. Baš smiješno. Nisam ni znala. I s vremenom, eto. I nitko nije znao da ćeš danas tako tehnicirati. Muškarci mnogi ne vjeruju kad vide. Naravno, trebaš se puno dokazivati. I onda kad skuže, svi te žele da igraš za njih. I super. Je li točno da su ti se muškarci smijavali? Da. I onda kad su vidjeli koliko znam, koliko mogu, koliko hoću... Na kraju su sami bili ismijani? Da. Znači, ti si cura iz Kurilovca, koja je možda primjer mnogim dečkima, nogometašima, da i žena može jako dobro igrati nogomet. Pa naravno, apsolutno, to su samo predrasude. Jer ženski, muški nogomet i ženski teže prevladava, ali i cure nisu ništa manje bitne od dečke. Je li stvar u dobroj volji ili u talentu? Ili neka kombinacija možda? Pa dobra volja. Sve se da naučiti uz volju. Ne trebaš biti talentiran. Treba željeti, htjeti, voljeti i u tom ćeš uspjeti. Ali tebe je nešto vuklo da uzmeš loptu i da igraš? Da. Vuklo me to. To mi se počelo sviđati kad me tata na stadion vodio dok sam bila manja. Zašto ne bi probala? Pa sam malo gledala brazilski nogomet, žene kako igraju. To mi se svidjelo i počela se tim baviti. Dakle, evo, želiš li možda danas, sutra, možda i profesionalno nešto raditi? Pa, kod nas u Hrvatskoj definitivno to nije moguće, jer je ženski nogomet jako umanjen kod nas, pa za van negdje ne bih gdje željela otići. Dakle, nalazim se ovdje u Kurilovcu, voliš pratiti Udarnik i HNK Goricu? Da, volim oba dva kluba pratim svaki vikend. Svaku domaću utakmicu, u goste ne idem, radi posla, ali eto, tu mi se osjećam lijepo, tu uživam i sve to. Treniraš dva puta tjedno? Da. Nekad sama, nekad se nađem s ekipom, zabavljamo se, super nam je, odigramo za želju, sve to. Eto, hvala ti puno, još ćeš nam za kraj pokazati kako ti to radiš.